Prije svega vas sve lijepo pozdravljam. Ja sam Sanjin Gumbarević i zaposlen sam ovdje na fakultetu na Zavodu za materijale. Ja ću vam demonstrirati rad sa OpenBIM alatima koji su besplatni. Znači, sutra ćete čuti ove koji su komercijalni, znači ova dva rješenja. Ova prezentacija je snimana, ali me možete prekinuti usred i ako imate kakvo pitanje, na raspolaganju sam vam, jer stavio sam da ide kao video. Dakle, ovo su znači ona tri najčešće korištena alata za BIM modeliranje. To su Allplan, Revit i Archicad. Te ću vam sad prikazati besplatna rješenja što su Tekla BIM Site, Allplan BIM Plus, Solibri Model Viewer i BIMX koje je rješenje povezano sa Archicadom gdje se može napraviti virtualna šetnja kreiranim modelom. Ovdje su web stranice s kojih možete ta rješenja preuzeti. Ovdje vidjet ćemo sada na idućem slajdu, neka su rješenja kao samostalni softver za računalo, a neka su dostupna na internetu. Dakle, sada imamo tablicu koja prikazuje mogućnosti svakog od programa. Ovdje vidimo Tekla BIM Site je rješenje na računalu, Allplan BIM Plus na internetu i Solibri Model Viewer također na računalu. Dakle, recimo za Allplan BIM Plus samo morate izvršiti registraciju, a ova dva ostala slobodno preuzmete sa interneta. Mogućnosti koje ću prikazati su kreiranje presjeka, filtriranje elemenata, pregled IFC informacija, provjera dimenzija, kontrola preklapanja, komentar pojedinog elementa, spremanje filtriranog pogleda, kreiranje zadatka, pridruživanje datoteke i uređivanje IFC datoteke. Mnogo toga o ovom ste čuli u predavanjima ispred, a vidjet ćete također što znači koja pojedina mogućnost. Dakle, počet ću sa kreiranjem presjeka u programskom rješenju Tekla BIM Site. Ovo je sučelje samog softvera. Ubacimo IFC model zgrade, pričekamo malo i vidimo podizanje tog modela s učitavanjem svih informacija koje on sadrži. Ovo je jedan primjer kuće na kojemu ću pokazivati sve te mogućnosti. Evo recimo za kreiranje presjeka definiramo presječnu ravninu. Ovi presjeci nisu toliko, kako bih rekao, profesionalni, nego su više za kontrolu samih elemenata i kontrolu IFC datoteke. Znači ono što vi kao projektant šaljete dalje i što vam je netko poslao. Evo recimo možemo lako doći do elementa koji želimo provjeriti. Slijedi filtriranje elemenata i pogleda. Za ovo rješenje, evo ponovno ova ista građevina. Dakle, imamo u desnom uglu izbornik i pritiskom na dio koji želimo vidjeti možemo isfiltrirati pogled koji želimo bez nekih elemenata ili s njima i ponovno tipkom u gornjem uglu vratimo pogled koji smo prije imali ili na primjer pogled na sve prozore ako želimo provjeriti prozore, stolariju ili recimo tipkom na određeni element i sada možemo isfiltrirati samo njega ako želimo njega pregledati. Ovdje, mislim, ovaj model je samo pokazni, znači nije to neka kuća koja je bila dio projekta, nego samo što sam na brzinu izmodelirao kako bi vam pokazao ove mogućnosti. Slijedi pregled IFC informacija, znači čuli smo da svaki element sadrži određenu informaciju. Ovdje dvoklikom na prozor se otvara, u desnom uglu označi se taj element i sada slijedi provjera IFC informacija koje smo unijeli u jednom od BIM rješenja za dizajniranje informacija, znači Allplan, Archicad, Revit, bilo kojem od tih.
Informacija se može vezati uz bilo koji objekt na konstrukciji i također osim ovih informacija koje automatski program nudi, možemo dodati i informacije koje mi želimo, recimo datum proizvodnje bojlera ili nešto slično. Osim toga, ovdje vidimo i za drvo se isto može. Znači objekt može biti bilo koji kojem želimo dodati informaciju. Provjera dimenzija. Dakle, imamo u ovom sustavu alat kojim možemo lako provjeriti dimenzije. Dobra stvar je da si odredimo neki etalonski dio, znači za neki dio koji znamo sigurnu dimenziju, provjerimo je li to ta dimenzija i nakon što utvrdimo da je to ok, možemo dalje provjeravati što god želimo. Ovdje vidimo da znači sustav hvata točke presjeka i uglova i svih tih stvari i odredimo znači gdje želimo provjeriti dimenziju. Ovo je dosta korisna stvar recimo na gradilištu. Šef gradilišta ne mora si zapisivati u notez i vraćati se nazad u kontejner provjeriti neku dimenziju, nego može iskontrolirati na mjestu. Kontrola preklapanja. Ovaj programski paket Tekla BIM Site je dosta dobar. Mislim, od svih besplatnih je najbolje rješenje za kontrolu preklapanja. Definiramo uvjete koje želimo provjeriti. Evo ovdje je recimo prikazana greda koja prolazi kroz konstrukciju i vidimo odmah da nam javlja grešku na 3 mjesta, pošto je ovo zid sa 3 definirana sloja, na 3 mjesta je ova greda prolazi kroz taj zid i tu možemo definirati koliko je koji proboj ili znači koje preklapanje, koliko je važno. To preklapanje ta informacija se snima za određeni element, te možemo vidjeti sve u padajućem izborniku s desne strane. Vidimo da je snimljena informacija o preklapanju. Dalje slijedi komentar elementa. Što pod tim mislim? Pod tim mislim da znači, svaki objekt koji se gleda u ovom IFC vieweru, za svaki objekt možemo definirati određenu informaciju, određeni komentar koji mogu vidjeti sve pozvane strane na projektu. Znači, na ovaj model može se dodati još nekoliko suradnika i onda se vidi točno tko je koju informaciju dao i preko toga se također mogu zadavati isto zadaci kao BIM Collaboration format kako je viđeno, a kasnije ću vam još pokazati i kako se ti zadaci šalju između zainteresiranih strana. Spremanje filtriranog pogleda. Ovo je također dosta dobra stvar u smislu da osoba koja provjerava vidi određenu stvar. Evo recimo ovdje su svi prozori i snimimo pogled prozora i zadamo nekom od svojih zaposlenika da provjeri sve te prozore i kažemo mu pogledaj u tom i tom pogledu. To je već profesorica pokazivala i kako se radi u Arhikedu i ostalim rješenjima. Osim toga ovdje se može još dodatno urediti, evo ovdje je recimo ona greda koja probija zid, znači označimo taj dio koji probija zid i snimimo taj pogled. Nakon toga se može ta oznaka izbrisati, ali aplikacijom na pogled vidimo točno ono što smo snimili. Evo recimo ovdje vidjeli ste da sam izbrisao ovaj dio što je označena greda i nakon apliciranja pogleda ona se ponovno pojavljuje. Kreiranje zadatka i slanje e-mailom. Znači sve ovo što sam pričao uz one i komentare i ove poglede možemo kreirati zadatak i ovo besplatno rješenje omogućava i slanje e-mailom. Dakle, klikom na sharing i e-mail otvara se Outlook gdje možemo poslati datoteku
koja je vezana za ovaj model. Znači moraju dvije osobe imati taj isti model kako bi se ta datoteka mogla učitati i kako bi se mogao zadatak vidjeti. Ili možemo snimiti osim toga i na računalo pa sami poslati, znači da nije automatski. Sami pošaljemo datoteku ili je prenesemo USB-om. Osim toga možemo i, dakle, mora postojati mogućnost da tu datoteku dodamo ovom modelu i nakon toga vidimo taj određeni zadatak koji smo snimili. Pridruživanje datoteke elementu. Ova mogućnost je dosta dobra za upravljanje građevinama, gdje mi definiramo nekom elementu, primjerice ovdje će to biti slučaj za bojler, dodamo datoteku, recimo Excel od svih, znači za održavanje od svih servisa kada su potrebni, sa svim, znači, natpisima kada traju biti i vežemo tu datoteku za bojler. Osim toga može se i PDF vezati gdje serviser može dodati svoj potpis nakon svakog kaže da je obavio posao i doda svoj potpis da je napravio to što smo tražili od njega. Ovdje vidimo da sve ostaje snimljeno za taj objekt koji smo vezali. U uglu ima datoteku, oznaku da je datoteka snimljena. Prelazim na Allplan BIM Plus koje je rješenje na internetu, znači dosta dobra stvar je iz razloga što ne moramo sami instalirati aplikaciju, definiramo projektu dodijelimo model, nakon toga odemo u BIM Explorer. Ovdje se model učitava slično kao i u Tekli BIM sajtu i ovdje pritiskom na mogućnost u uglu možemo kreirati presjek kao i u Tekli BIM sajtu, s tim što ovdje ne možemo više presjeka kombinirati, nego možemo samo vezanje u samo jednu presječnu ravninu. Tamo smo vidjeli da sam do onog bojlera došao tako što sam presjekao s jednom horizontalnom i jednom vertikalnom ravninom. Ovdje smo tu malo onemogućeni. Ali opet je dosta korisno za pregled. Filtriranje elemenata. Dakle, kao i Tekli BIM sajtu, ovdje imamo znači, sličan padajući izbornik gdje označavamo elemente koje želimo vidjeti u pogledu. Postoji dva sustava pregleda tih datoteka, ovisno kako smo izradili BIM model. Dakle, ponovno koji pogled želimo. Evo, recimo ovdje se vidi da se ploče ne poklapaju, da ploča na vanjskoj strani i unutarnjoj da se izmiču jedna od druge. Mislim, to je zapravo poanta što sam htio pokazati, jer znači da možete pogledati bilo što vas zanima. Osim toga možete izolirati određene elemente u smislu da vidite gdje su točno na građevini, gdje građevina izgleda kao visok opacity pa se ne vidi, a vidi se gdje su elementi. Pregled IFC informacija. Dvoklikom na informaciju možemo ponovno pregledati sve informacije koje su unijete u BIM model, u IFC. Dakle, ovo sve što sada tu provjeravamo, to je taj IFC datoteka. Ona vam je više, kada bi je ovako otvorili, ona je kao tekst. A ovdje onda on ponovno učitava i pregledava se kao model. Ovdje vidimo sad u desnom uglu označeni element koji se pregledava i recimo korisna stvar je za pregled količina, gdje ovdje vidimo za označenu, znači tu je, ne vidi se baš previše, ali tu je bio beton označen gdje je bilo 5, nešto kubika, a sada kad smo označili fasadnu ciglu vidimo 2,67. Znači mogu se pregledavati količine svih slojeva definiranih u projektu. Provjera dimenzija, ponovno kao i u Tekli BIM sajtu, provjerimo neku etalonsku vrijednost
i nakon toga kreiramo provjeru dimenzija koju želimo. Mislim, vidite i sami, znači lako se provjerava i dosta je korisna stvar. Kontrola preklapanja, također ovo rješenje sadrži kontrolu preklapanja. Malo je vizualizacija lošija nego na Tekli BIM sajtu, ali opet je dosta ok. Recimo definiramo toleranciju za koju želimo provjeravati preklapanje. Znači ne mora to biti da je točno na tom elementu, može biti, ne znam, definiramo element i onda kažemo još, ne znam, po 10 cm sa svake strane provjeri mi jel sjeće koji drugi objekt. Nakon urađene provjere vidimo odmah gdje se nalazi presjecanje i pritiskom na to rješenje možemo kreirati odmah, slati mailom, kreirati zadatak projektantu da riješi to što smo provjerili i vidimo da postoji preklapanje. Komentar elementa, također kao i u Tekli BIM sajtu, uz određeni element BIM object možemo definirati komentar. Ovdje je još jednostavnije pozvati ljude u projekt, znači kako je na internetu, pozovemo više ljudi koji surađuju na projektu i osim toga mogu se dodijeliti kako se to kaže, znači tko što može odraditi, znači da je voditelj projekta može sve, a ostali dodijeljene aktivnosti. Da, ograničen pristup. Dalje imamo znači ponovno filtriranje elemenata i spremanje pogleda. Ponovno kao i u Tekli BIM sajtu spremimo određene poglede koji nas zanimaju, koje želimo nekom obratiti pozornost da se to pregleda. Recimo ovdje nisam sad nazivao, ali može se nazvati svaki slajd zasebno, pogledaj to i to, pogledaj ovo, provjeri prozor, provjeri je li napravljen servis na ovom bojleru. Tako da opet dosta korisna stvar, a ponovno za rješenje koje je besplatno i još k tomu je i na internetu. Kreiranje zadatka i slanje e-mailom. Dakle, ovdje imamo ponovno rješenje kao i u prethodnom softveru. Za određeni objekt vežemo zadatak koji želimo da netko od podizvođača ili promijeni ili provjeri. Znači snima se odmah pogled označene stavke, označenog objekta, opišemo zadatak, damo mu prioritet. Znači ovdje se isto slaže zapravo e-mail kao i u Outlooku, samo što šalje se direktno sa ove stranice. Pošaljemo e-mail, stavimo datum dokad je potrebno izvršiti provjeru ili prenamjenu nečega. Definiramo što želimo i samo pošaljemo, kada stisnemo na save, automatski se šalje mail podizvođaču koji treba riješiti to. Pridruživanje datoteke elementu. Kao što sam već i govorio, dosta korisna stvar za održavanje građevine. U dnu imamo, ponovno definiramo neki pogled koji želimo i označimo element. Vidimo s desne strane kao i prije da je element označen, prikaz je tu. To je znači onaj isti izbornik kao i za provjeru IFC informacija. Dodamo određenu datoteku elementu. Kao što sam rekao, neki Excel ili bilo što želimo što želimo pridružiti. Klikom na tu datoteku odmah slijedi preuzimanje i može se ponovno uploadati taj dio natrag. Ovdje je sad prikaz da je baš snimio na taj element. Evo vidimo dvoklikom ponovno, znači imamo poveznicu, imamo tu datoteku.
Uređivanje IFC datoteke, dakle ovo rješenje nam omogućava da čak onu tekstualnu IFC datoteku koja služi za kolaboraciju, to jest za prijenos informacije između različitih BIM rješenja i uredimo. Dakle, neka rješenja su otključana. Također ova rješenja koja sam govorio prije, koja možemo dodati sami, znači u IFC, osim tih predefiniranih, možemo i sami dodati. Znači ta rješenja su također otključana. Ako se promijeni bojler, ne moramo mijenjati odmah u isti BIM objekt, možemo dopisati da je to drugi bojler sa drugim datumom proizvodnje ili bilo što želimo. Dakle, ovo je jedinstveno za ovo rješenje da se može ta IFC datoteka i uređivati. Jedina je stvar što ju ne možete naknadno tako uređenu skinuti, to dodatno nadoplaćuje, ali svejedno je rješenje ok za samokontrolu. Presjeci u Solibri Model Vieweru. Dakle, prelazim na sljedeće i zadnje analizirano rješenje. To je Solibri Model Viewer. Možda ste vidjeli u tablici da nema toliko mogućnosti kao i ostali, ali Solibri Model Checker i sam Solibri je kao pojam dobrog pregleda informacija, tako da oni su se bazirali više na to i imaju dobro strukturiran sustav baš za pregled informacija. Ovdje kod kreiranja presjeka, dakle više izgleda kao Tekla BIM site, jer također možemo kreirati više presjeka u isto vrijeme za provjeru određenih elemenata koje želimo ili za, kako smo vidjeli, ovdje se ne može, to sam htio reći, ovdje se ne može spremiti taj pogled, znači samo je ključna je provjera informacije. Filtriranje elemenata. Dakle, elementi se filtriraju sada ćete vidjeti, po više stvari. Znači imamo izbornik koji sadrži različit sustav klasifikacija, osim oni koje smo mi definirali, tu su, znači odabiremo prema kategorizaciji koju želimo, ili evo ovdje je recimo ArchiCAD kategorizacija po kojoj možemo također pregledavati, evo vidimo znači klikom samo na određeni objekt pregledavamo samo njega, ili vidjet ćete sad u ovom lijevom izborniku možemo točno doći do onog bojlera što sam ga i ranije pominjao i izoliramo pogled samo njega. Znači, dobra je provjera informacija i dobro je filtriranje elemenata kojima možemo lako doći do te provjere. Sada slijedi pregled IFC informacija. Ovo je snimano na laptopu pa je malo i slika nije toliko dobra u smislu da ovo je puno, na većem monitoru je puno jednostavnije za pogled. Zapravo je dosta dobro strukturirano. Ovo je pregled IFC datoteke gdje možemo dosta lako, sve je kategorizirano i lako pregledavamo informacije. Ovdje evo vidimo ponovno onaj zid sa više slojeva i dakle samo pronađemo kategoriju gdje se nalazi informacija, označimo zid i vidimo recimo ponovno što sam rekao njegovu količinu tog materijala korištenog i kažem dosta dobra je onda ta kombinacija filtriranja elemenata i pregled informacije. Provjera dimenzija. Ovo znači je najčešći alat, ali je stvarno dosta koristan. Baš znači za provjeru točno na modelu gdje je što za kako sam i rekao na gradilištu. Dosta je korisno i ovdje recimo ponovno što sam imao onaj prozor od 1,40 m, ponovno vidimo da je to ista veličina. Komentar elementa. Dakle, tu vidimo da kontrolu preklapanja software ne sadrži i ostale stvari
koje sam analizirao u prethodna dva. Dakle, a u smislu komentara elementa ponovno nije komentar kao u prethodna dva, nego je više interaktivno gdje se može označiti određeni element na modelu baš, onda dodati recimo dodati njegov naziv, dodati koordinatu određene točke, te za kraj, što je dosta korisno, dodati datoteku, ne datoteku u smislu datoteke, nego može se dodati samo slika. I sad recimo za određeni element možemo vezati sliku određenog detalja i kažemo molim te izvedi mi takav detalj ili provjeri to ili nešto slično. I za kraj bih vam pokazao ekstenziju za ArchiCAD, to je BIMX. Znači tu imamo definiran taj model isti kao što ste i prije vidjeli, samo što je tu možemo šetati tim modelom kao u igrici. Dakle, upravlja se sa tipkovnicom, znači kao VSAD za kretanje i sa mišem za pregledavanje i za usmjeravanje kretanja. Recimo, dosta je dobro jer na mjestu odmah vidimo neke stvari koje nisu dobro riješene. Ovdje ste vidjeli rupu gdje ne bi trebala biti, recimo ova greda što je bila tamo s lijeva, ili možete provjeravati dimenzije odmah na modelu. Ovdje vidimo recimo da je tu 1,90 m što nije standardna veličina i mislimo da ćemo tu imati problema. Dakle, možemo odmah provjeriti na mjestu u modelu gdje se što nalazi. Evo, ponovno sad vidimo da tu nešto ne štima s pločom, znači neko nije dobro napravio model, nije dobro isprojektirao. Mislim, ovo je, kao što sam rekao, samo pokazni dio, ali mislim da je dosta korisno za baš provjeru datoteke ili arhitektima za pregledavanje ponovno tih modela, znači pokazivanje investitoru da vide što su to projektanti isprojektirali. Ponovno onaj prozor 1,40 m. I evo, to je to. Mislim, s ovim bih završio, još traje koju sekundicu. Ako imate kakvih pitanja, slobodno pitajte.